Pozdrav iz studija Glas Amerike u Washingtonu, ja sam Ivica Puljić. Svi koji vode obavještajne i sigurnosne službe ovdje u Americi danas odlaze u Bijelu kuću kako i s predsjednikom Obamom razvili taktiku koja treba dovesti do toga da u ovoj zemlji više nikada ne dođe do terorističkog napada. Predsjednik Obama danas nakon sastanka sa savjetnicima za nacionalnu sigurnost i borbu protiv terorizma treba američkim građanima objaviti kakve će korake poduzeti kako bi se spriječili budući teroristički napadi. CIA, Nacionalna agencija za sigurnost, državno tajništvo, samo su dio službi koje će predsjedniku dati potrebne informacije koje je zatražio nakon neuspjelog bombaškog napada u jednom putničkom zrakoplovu točno na Božić. Direktor FBI-a Robert Mueller upoznat će predsjednika kako napreduje istraga tog slučaja. Ministar pravosuđa Eric Holder će obavijestiti gospodina Obamu o tužbi protiv Omara Faruka Abdulmutalaba. Američki predsjednik je već naredio da se preispitaju aerodromski sustavi za pregled putnika, o tome će ga obavijestiti ministrica domovinske sigurnosti Janet Napolitano, a o neuspjehu obavještajnih službi da zaustave Abdulmutalaba da uđe u Ameriku, podatke iz prve ruke predsjedniku Obami da će njegov vodeći savjetnik za prototerorizam John Brennan. Američko veleposlanstvo u glavnom gradu Jemena danas je nastavilo normalne aktivnosti nakon što je dva dana bilo zatvoreno iz sigurnosnih razloga. Naime, jemenske snage sigurnosti su na sjeveru zemlje uvele dvojicu ljudi usumnjičenih da su pripadnici Al-Kaide i za koje se vjerovalo da bi mogli organizirati napade na veleposlanstva zapadnih zemalja. Američka državna tajnica Hillary Clinton ranije izjavila da situacija u Jemenu predstavlja prijetnju i regionalnoj i globalnoj sigurnosti. U samom Jemenu, najsiromašnijoj zemlji arapskog poluotoka, ljudi na ulicama oštro osuđuju terorizam i Al-Kaidu, koja ovdje ima između 200 i 300 pripadnika. Za Umara Faruka Abdulmutalaba, koji je ovdje učio arapski jezik, kažu da je on ekstremist i terorist čije akcije Jemenci u potpunosti odbacuju. Vlada ove zemlje vjeruje da se on povezao s Al-Kaidom sjeverno od glavnog grada Sane, gdje se, kako se vjeri, u planinama i u pustinji nalazi nekoliko logora za obuku terorista. Američki mediji javljaju da je bombaš samoubojica koji je prošlog tjedna u američkoj bazi u Afganistanu ubio 7 djelatnika CIA te jednog jordanskog obavještajca, inače rođaka kralja Abdullaha, bio jordanski liječnik koji je bio Al-Kaidin dvostruki agent. Zapadni obavještajci kažu da je napadač bio 36-godišnji Humam Halil Abu Mulal al-Balavi, simpatizer Al-Kaide iz Zarke u Jordanu. Jordanska obavještajna služba uhitila je Balavija, inače po zanimanju liječnika, prije više od godinu dana. Vjerovalo se da se on preobratio te da podržava američku i jordansku borbu protiv Al-Kaide. Al-Balavija je angažirala jordanska obavještajna služba te ga uputila Afganistan i Pakistan kako bi se ubacio u redove Al-Kaide. CIA nije komentirala ovo izvješće. Do kraja misije o vremenu u Americi, poruka je jako, jako je hladno. Ova idilična slika s Antarktika nimalo se ne uklapa, recimo, sa slikom s juga Sjedinjenih Država. Da, dobro ste čuli, jer ovo je najhladnija zima u Americi u posljednjih 25 godina, a hladnoća se provlači od kanadske granice do Meksičkog zaljeva. 2/3 Sjedinjenih Država se smrzava. U mjestu International Falls u Minnesota temperature su brutalne, spuštaju se na -40°C. U 21. saveznoj državi vlasti šalju stalna upozorenja o velikim hladnoćama, jakim vjetrovima i opasnim poledicama. Ono što doista jeste neobičajeno, to su hladnoće na jugu zemlje. Na Floridi, inače sunčanom raju tijekom zime, ugrožen je urod limuna, u susjednoj Luizijani mogla bi stradati ogromna polja jagoda. A što s ljudima koji moraju raditi vani, poput policajaca? Nema druge nego na posao doći 15 minuta ranije, kao ovdje u Minnesoti, kako bi se imalo vremena obući dodatnu odjeću koja čuva od hladnoće. Hvala što ste bili s Glasom Amerike, ali pošto i ja idem vani i ja ću se obući, ovdje u Washingtonu je lijep i sunčan dan, ali prilično pohladan, negdje oko -3°C. Dakle, nije baš neka polarna hladnoća, ali nije baš neka svibanjska temperatura. Hvala, vidimo se ponovno sutra. Doviđenje. Thank you.